Koji su najčešći simptomi miotonične distrofije? Miotonična distrofija, također poznata kao distrofija motonica, DM, ili Steinertova bolest, oblik je mišićna distrofije. Mišićna distrofije, ili miotonije, skupina su stanja koja uzrokuju progresivno slabljenje mišića. Simptomi miotonične distrofije mogu se uvelike razlikovati zbog uključenosti mnogih sustava u organizam. Jedan od najizrazitijih simptoma je ukočenost mišića, opuštanje mišića koje se obično događa nakon mišićne kontrakcije značajno se odgađa u ovom stanju, što rezultira općom ukočenošću. To se može pokazati pacijentom koji pokušava opustiti svoju ruku nakon što je držao predmet na neprekidno razdoblje. U miotoničnoj distrofiji pacijent ne bi mogao odmah opustiti stisak bez pomoći. Simptomi miotonične distrofije počinju u licu, napredujući prema dolje do ramenog pojasa. Kasnije, pokreti stopala, kao što je dorsifleksion, su izgubljeni. Manifestacije simptoma miotonične distrofije uključuju karakterističnu pojavu licem u lice. Ova fizionomija se pojavljuje kao šupljina mišića oko sljepočnica zbog djelovanja temporalnog mišića s kapuljačom očiju u naprednijim stadijima, donja polovica lica se povlači, spadanjem donje usne kao posljedicom atrofije mišića i mišića orbicularis oris. Druga prepoznatljiva značajka miotonične distrofije je da proksimalni mišići ostaju relativno jači od svojih distalnih kolega tijekom cijele bolesti. Iako, slabost kvadricepsa može biti prisutna u brojnim pacijentima na primjer, pacijent može imati relativno jake mišiće nogu, ali duboku slabost dorsifleksion gležnja, što je rezultiralo u udarnim stopala kap. Rani simptomi miotonične distrofije mogu uključivati slabost mišića vrata, osobito sternokleidomastoide i fleksore. Čelavo prednje strane je još jedna rana manifestacija, zajedno s ozbiljnim slabljenjem mišića distalnih ekstremiteta. Kasnije manifestacije uključuju upad jezika i ždrijela, što rezultira glasom u nosu, teškim problemima gutenja i dizartričnim govornim obrazcima, u kojima bi pacijent imao poteškoća s artikuliranjem riječi. Simptomi miotonične distrofije prisutni su i u drugim sustavima tijela, osobito u cirkulacijskom sustavu. Srčane smetnje su vrlo česte u miotoničnoj distrofiji, osobito u bolesnika s tipom DM1. Ti problemi sa srcem uglavnom su povezani s električnim smetnjama miokarda ili srčanog mišića. Blokovi srca prvog stupnja također su česti. Kompletni srčani blokovi su rijeđi nego prvi stupnjevi, ali se ipak mogu pojaviti u velikom broju pacijenata. Mogu se pojaviti i druge abnormalnosti srca kao što je kongestivno zatajanje srca i plućna srčana bolest. Zapravo, različiti sustavi u tijelu su zahvaćeni tijekom miotonične distrofije. Na primjer, metabolički problemi kao što su rezistencija na inzulin i dijabetes su česti. Mogu se pojaviti i gastrointestinalni poremećaji i, uključujući konstipaciju i smanjanje pokretljivosti ge. Miotonična distrofija također proizvodi mentalna oštećenja što dovodi do kognitivne disfunkcije i hipersomnije. Atrofija testisa i katarakta također se mogu pojaviti u ovom stanju.